Evo ljudi, svi me ispitujete kad će on doći na red, šta je s njim, čije je, šta je. Eto ljudi, to se dogodi kad ostaviš traktor 6 mjeseci vani na kiši, suncu, vjetru, svemu, a ovdje nije poklopac ovaj vraćen. Evo koliko vidim da mi je pojas od ručne zapeko za doboš. Traktor nije u brzini ni ništa, nego košnica ne popušta. Evo sad ću ga probat malo. Da. Probat ću malo iščikičat, pa ćemo vidjeti, to ću popustiti. Evo šta reći o njemu, ne znam ni sam. Dosta je komentara na ostalim videima bilo koji je to traktor. Evo sad mislim da svi vidite da je riječ o Ursusu 355, žuto-plava kombinacija. Traktor je moj, kupljen prije otprilike godinu dana, ali evo
vrlo velikom nedostatku slobodnog vremena. Izgleda kako izgleda. Krenio sam ga sređivat, pa najvjerojatnije da će biti za prodat. Ali evo, nikako da se završi. Napravit ću video posebno šta sam sve na njemu radio i slika ubaciti to, jer nisam snimao ništa, ali imam dosta slika i svega, pa ću probat napraviti video što je sve napravljeno do sada, a ostale poslove ću nastojati da snimim sve što sam radio do kraja. A evo, sad ću malo očistiti ovo lišće, smeće i to, provjeriti ulje, probat okrenuti motor rukom da vidim da nije slučajno vode ušlo u cilindre i probat ću ga upaliti. Evo, ova guma je rasječena i ovdje se unutarnja probila tu curi. Znači morat ću i zadnje gume zamijeniti. Doduše imam nekakve polovne, pa ću vjerovatno njih staviti. Evo, ovo ovdje sam uspio otpustiti, malo sam čekićem prodrmo. Ovaj pojas od ručne se zalijepio za doboš, sad bi trebao ići, sad bi se trebao dati voziti. Ulja ima. Ulje je u redu. Nema vode u njemu. To je dobro. Evo, ovdje imam ovaj svoj mjerač. Ovo su sve crte po 10 litara. Evo, s ove strane je za 904. I imam ovdje za 533. Evo, sad ćemo vidjeti je li ima išta goriva u njemu. Malo ćemo nasut, ne znam će biti za upalit. Jer ova prva crta je ta crkne. Jer u rezervaru ovdje ima cijevčica da ne vuče sa dna rezervara smeće i to. Znači evo, ovdje vidim baš da nema, pa ću nasut par litara, nek bude malo iznad. I sad ću još probat okrenit motor rukom da vidim da nije slučajno, jer stoje je vani, da nije slučajno ušlo vode u cilindre. Nikad se ne zna. To mi je najlakše ovdje na ovom prozorčiću di se štima kvačilo. Tu ga mogu sa montiračem okretat lagano motor.
Može se naprijed na radilicu, na maticu nabit gedora velika i sa polugu, međutim nemam takvu gedoru, onda mi je lakše ovdje. Motor se lagano vrti, znači mislim da nema problema s tim. Ništa, idem izvaditi iz ovog mojeg akumulator i probat. Evo, akumulator je prikopčan. Ništa, idem probat. Znači nakon 6 mjeseci i malo više, prvi puta paljenje. Ovaj puta neuspješno. I dalje neuspješno. Nisam nasuo gori. Evo malo ću na pumpici ovdje napumpat. Sad te kuće gorivo. Idemo sad probati. Evo šta reći, Ursus je to. Ne sam ga ostavljao dugo da radi, nije voda u njemu. Jer kaže, evo skinio sam ovo kućište termostata, trebalo mi za neki drugi traktor pa moram to nabaviti i vratiti. Ajmo sad još vidjeti jel on vozi još uvijek. Kad sam ga ostavio zadnji put, vozio je, idemo sad provjeriti.